ništa krivi. Nakon čega joj prilaze četnici i udarcima pušaka obaraju je na tlo. Dio je ovo samo jednog od 16 potresnih svjedočanstava od koliko se sastoji predstava. Posebno je emotivna bila za Škabrnjane koji se sjećaju događaja. Neven je kao dijete svjedočio ubojstvu bake i djeda. Vratili smo se opet nazad i sad opet vidim taj ponovo film nakon svega ovoga. Sada recimo po stresu sam, jednostavno sam po stresu. Ja sam tada imala 20 godina, bila sam hrvatska braniteljica. U jednom trenutku su oni možda uspjeli ubiti Škabrnju, ubiti život u Škabrnji. Danas kad smo se vratili u Škabrnju, većina mještana se vratila, selo živi punim plućima i to je poruka da smo pobjedili. U Škabrnji je tijekom rata život izgubilo 86 mještana, većinom civili. Iako se predstava izvodi već 2 godine, posebno ju je teško bilo prirediti u Zadru. Doći ovdje i popeti se na pozornicu i svjedočiti i govoriti o ljudima koji su to izravno doživjeli. Predstava će i dalje gostovati u hrvatskim gradovima, a redateljica priprema i nastavak. Riječ je o scenskom dijelu koje će se temeljiti na svjedočanstvu majke iz Paljova koja je izgubila sina.